Prije svega molim za zaista jedan veliki aplauz za folklorni ansambl Panonija koji nam je dočarao folklorne običaje na prostoru Balkana. Dakle, pripremimo se za aplauz. Dame i gospodo, cijenjeni gosti, dobrodošli na 16. međunarodni poljosajam u Breškama. Stariji smo godinu dana, ali siguran sam da ove godine imamo i level više, ponudu više, u što ćete se uvjeriti u ova 3 dana od 28. do 30. ovog mjeseca. Podsjećam vas, manifestacija kroz svoj bogat programski sadržaj ima za cilj promociju tipičnih domaćih proizvoda sa područja Bosne i Hercegovine i zemalja u okruženju, podizanje kvaliteta turističke ponude ruralnog područja, očuvanje kulture i tradicije, očuvanje okoliša i biološke raznolikosti, poboljšanje konkurentnosti na domaćem i vrlo bitnom inozemnom tržištu, te transfer znanja stanovništvu ruralnog područja. Na navedenoj manifestaciji izlagači iz Bosne i Hercegovine i zemalja u okruženja imaju priliku da izlože svoje proizvode i vrše promociju istih. Kao što već znate, svih ovih 16 godina poljosajam je izložbenog, edukativnog, prodajnog i takmičarskog karaktera. Srećom, pa kako stvari stoje, vrijeme će nas poslužiti ova 3 dana i očekujemo jako veliku posjetu, stoga ako ste samo danas tu, planirajte to i sutra i preko sutra. Glavni krivac, i sad teško je nabrojati, sad 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Evo po 16. put, gospodin Ilija Stojak, predsjednik Udruženja poljoprivrednika Tuzlanskog kantona, uhvatio se u koštac sa ovim zaista velikim projektom. Sve to na izgled izgleda lijepo, ali da bi to sve bilo lijepo, trebalo se puno potruditi, a to gospodin Stojak itekako zna, pa kao i svake godine tradicionalno na samom početku. Molim gospodina Iliju Stojaka da vam se obrati. Dobrodošli, dravi gosti. Zlaja je to veoma dobro rekao, znači ova omladina iza naših leđa, njima hvala, to je naša budućnost. Znači, Udruženje poljoprivrednika Tuzlanski kanton organizuje 16. međunarodni poljosajam. O protokolu ne bi vas puno, znači imate na uvid. Ja vam želim dobrodošlicu i pre svega pozdravio bi predstavnike grada Tuzla, predstavnike vlade i kantona, ministarstva poljoprivrede i sve goste koji su došli iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Lijep dan za dobre ljude, tako da vam želim da se ugodno osjećate ova 3 dana i ja vas lijepo pozdravljam. Hvala.